Ne mogu vam reći ništa novo u odnosu na ono što ste čuli od ljudi koji su zaduženi za to, ljudi koji su u stožeru i koji o tome vode brigu. Sve ovisi o brojkama, one su još uvijek visoke, one su takve da ove mjere koje imamo moramo dopunjavati ako budu brojevi rasli ili naravno ako će brojevi biti manji popuštat ćemo na onim pitanjima i na onim mjestima gdje je to moguće. Vidimo prvi smo u Europi po broju zaraženih na 100.000, vidimo i danas 78 preminulih, to je rekord u stvari ova posljednja 2 dana. Ko je odgovoran za to? Odgovor je da provodimo prvo i držimo se mjera koje su propisane. Situacija je i dalje neizvjesna u cijeloj Europi, upravo sam sada vidio vijest da Njemačka ide sa još restriktivnijim mjerama, da će praktički od, čini mi se, 15. ili 16. prosinca pa do 10. siječnja imati gotovo potpuni lockdown. Kod nas nismo još na razini da razmišljamo o potpunom zatvaranju, nadam se da ni nećemo o tome razmišljati, a brojke su visoke, od toga ne možemo pobjeći i moramo učiniti sve da one budu manje. Ima odgovornosti u vladi ili stožeru, ipak je vlada osnovala taj stožer, vidimo mjere očito ne daju učinka s obzirom da imamo ove rekorde. Gledajte, te brojke su promjenjive. Mi smo u nekim trenucima bili najuspješniji u Europi, sada su naše brojke takve da to nažalost više nismo, nego smo među onima koji imaju više brojke zaraženih i umrlih. Odgovornosti ćemo razgovarati kada za to dođe vrijeme, ali u ovome trenutku najbolje je da svi zajedno učinimo napor kako bi se brojke smanjile. Dakle, i oni koji su odgovorni, koji propisuju mjere, ali i svaki građanin isto tako nosi svoju odgovornost, jer nedisciplina samo jednog ili dvojice ljudi može dovesti do toga da se zaraze stotine i tisuće. Dakle, ovo je takva bolest. Ona je nemilosrdna, ona je gruba, očito i najmanja nepažnja može dovesti do toga da se ta zaraza prenese. I još jednom apeliram, držimo se mjera, samo na taj način možemo smanjiti broj zaraženih. Osjećate li vi odgovornost? U kom smislu? Pa s obzirom da se dio vladajuće većine, vlada je ipak donijela stožer, vladajući, to jest formirala stožer koji bi trebao brinuti u stvari o stanju epidemije. Svako od nas treba osjećati odgovornost da provodi i drži se mjera, jer te mjere su jedini način da izađemo iz ovako visokih brojki. Dakle, mjere mogu biti i drugačije. Evo, jučer sam pročitao tekst slovenske glavne epidemiologinje. Dakle, Slovenija je u lockdownu gotovo 10. mjeseca, brojke se nisu promijenile, i dalje su visoke i kazala je da apelira na građane da se pridržavaju mjera. Jer kakve god one bile, stroge ili manje stroge, ovisi sve o njihovoj primjeni. Dakle, je li stožer zakasnio sa mjerama? Teško je to reći. Kada su bile u 3. i 4. mjesecu onako stroge, onda smo imali brojke takve da smo bili najbolji, gotovo najbolji u Europi. Onda je došlo otvaranje tijekom ljeta kada smo uspjeli izgurati jednu dosta dobru turističku sezonu. Nažalost, nakon ljeta, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu, te brojke su otišle gore. Neke zemlje su se zatvorile ranije, neke kasnije, dakle toliko je različitih slučajeva, ali ako pogledate broj zaraženih i smrtnost od početka krize pa do današnjih dana, tu je Hrvatska negdje u sredini.